Pozdrav ekipa, kad se klubovi u nogometu ne bore na terenu, obično se bore oko igrača. Traju prijelazni rokovi, mediji nam plasiraju transfer bombe, potpisuju se ugovori, predstavljaju nova pojačanja i ostalo. Iako u Hrvatskoj još nije krenuo prijelazni rok, već imamo o svemu i svačemu za pričat prije svega u velikoj četvorci, tako da ne duljimo previše, bacamo se na transfer priče iz HNL-a. A prije nego krenemo, ostavite like, pretplatite se na kanal ako ste novi, a mi ajmo na te čuvene HNL transfere. Par stvari je potvrđeno, ono što vjerujem da ipak niste propustili je to da je Petar Bočka i novi igrač Dinama. Odlučio je biti Grinch pa je za Badnjak preselio u Zagreb, odradio fotke, potpisao ugovor i uveselio sve navijače Osijeka. I tako za Božić dodatno proširio ljubav između sebe i navijača Osijeka. Prva reakcija ljudi bila je izdajica, prodana dušo, baš u Dinamo, baš na Badnjak, kradeš nam Božić i slično. I dobro, da, i ja sam kao navijač Osijeka prvo bio malo ljut zašto sad Bočka ide i to baš u Dinamo i to baš na Badnjak, jel? No kad se sve malo slegne, kad ti novinari krenu pričati bajke o Lovrićima, Tolićima i ostalim stvarima, shvatiš da si možda i u profitu. Što se samog Bočka tiče, apsolutno razumijem njegov potez, jer htjeli mi to prihvatiti ili ne u Dinamu dok odigraš par utakmica, cijene ti već duplo skoči u odnosu na većinu ostalih hrvatskih klubova i gledate puno više klubova, puno lakše dođeš do reprezentacije, igraš i te europske utakmice, zbog kojih iskupiš veće iskustvo koje te u ostalom i načine boljim igračem. Dinamo je veći klub od Osijeka, nemam ja sad tu šta prigovorit, i ovo sigurno neće biti korak nazad u Bočkajevoj karijeri. Dapače, Hrvatskoj fale desna krila, Bočkajevoj je to pa dosta dugo bila prirodna pozicija. Cijena je prvo se pisala između 2 i 3 miliona eura, no sad na kraju negdje oko 2,2 miliona eura. Iako se nešto spominje između 2,5 i 3, no kako mi se čini ipak će biti 2,2 miliona eura plus postotak od sljedeće prodaje. Od ovih igrača koji bi išli u drugom smjeru za sad ništa, tu su se najviše spominjali Tolić i Leovac, Tolić je stavio objavu na Instagram The Last Dance, kojom je vjerojatno signalizirao da bi trebao otići iz Dinama, no vidjet ćemo o tome. Kad smo već kod Osijeka, ajmo sad sa svim njihovim metama ovog prijelaznog roka, barem za sad što se zna. Prvo se je pojavila priča oko Nikole Janjića, bek Sutjeske, dakle Crnogorska liga, 19-godišnjak koji je oduševio brojne gledatelje Crnogorske lige, jer je kao ljevi bek postigao 4 gola i upisao 4 asistencije u 14 nastupa, navodno se može rotirati i po više pozicija, i nešto je pisalo prije u medijima da bi ga Osijek gotovo pa sigurno doveo na kraju sezone, no da nije isključena ni opcija da dođe ovu zimu. Pogotovo nakon što je Petar Bočka otišao, dakle na ljevom beku ima prostora za nekog novog. Također sa Osijekom se zadnjih dana povezivao i Dario Špikić, koji je prošle godine u zimskom prijelaznom roku Goricu zamijenio Dinamom. Među krilima u Dinamu u jednoj od najgorih situacija, ne igra previše, zabije ukupno jedan pogodak za Modre, a prema pisanju medija ljudi iz Osijeka smatraju da Špikić po pitanju driblinga i golova može donijeti prevagu. Također on je dosta jeftinija opcija od Lovrića, do kojeg ćemo sad doći. Oko njega je situacija malo kompliciranija, ima nekih stvari za i nekih stvari protiv. Prvo su svi mediji pisali kao, pa da, Bočka je otišao, ovi će za te novce donijeti Lovrića, uopće nema problema, Osijek je napravio odličan posao. Nakon toga jedan po jedan medij počeo izmišljati toplu vodu, ha da, Gorica neće pustiti Lovrića za manje od 4 miliona eura, Osijek nema toliko novaca, ništa od transfera propalo. Ne znam samo kako su odjednom skužili da će se za Lovrića trebati platiti 4 miliona eura ili šta su već sve pisali, pa su onda Lovrića našli među tribinama kad je gledao svoju curu kako igra na kutiji šibica, pa su ga upitali nešto vezano za transfere. On je rekao sljedeće, rekli su mi menadžeri da ništa ne pričam još nekoliko dana, pa ne bih Osijek, a ne znam to. Dakle, nečega ima, nešto se kuha, no Kristijan o tome ne smije naravno pričati ništa. I sljedeća stvar koju bi se dotakao u pitanju Lovrića je izjava Nenada Črnka, koji je rekao ovako: hrvatski klubovi nemaju novaca da bi Lovrića posudili, a mi od svoje prodajne cijene ne odustajemo, niti nam se u ovom trenutku igdje žuri. Lovrić ima ugovor s Goricom još godinu i pol, ne znam baš hoće li ga produžiti, dakle po meni najkasnije ovo ljeto trebalo bi ga prodati. Minimalna cijena preko koje bi mogli proći čelnici Gorice je 3,5 miliona eura i kako se piše po medijima to je preskupo za Osijek, što meni nema previše smisla, jer na kraju ljetnog prijelaznog roka prodao si Igora Silvu za nešto više od 2 miliona eura, sad si opet prodao i Bočkaja za nešto više od 2 miliona eura.
Mađari su najavili da će nešto više uložiti za ovaj prijelazni rok, da će dati Nenadu Bjelici nešto više novaca da ga može potrošiti. Tako da ne pije mi vodu baš to da Osijek nema za Lovrića. E sad, ima li uopće interes za Lovrića za Osijek? Da, ima, i Osijek je već poslao dvije ponude koje je Gorica odbila. Jedna je bila 2 miliona eura, što je naravno jasno zašto su odbila. Druga je bila dosta interesantna, 2,5 miliona eura plus talentiranim Bjelinjidaku. No i to je odbijeno. I sad, na koja dva načina Osijek može dovesti Lovrića? Pa po meni prvo da isplati tih željenih minimalno 3,5 miliona eura, a drugo ako nisu spremni izdvojiti te novce, da potencijalnim izlaznim transferom Gorice, a spominju se Jovičić, Babić, Krizmanić i Matar Dije, nekim svojim igračem pokušaju nadopuniti tu rupu nastalu u Gorici. Na primjer, ne znam, bez veze govorim o Dejem Jovičić, i sad ćeš ti njima dati stopera, daš im Kara ili Bralića, plus ne znam, 3 miliona eura. Tako da to su ta neka dva načina koja po meni imaju smisla. No ono što je također zanimljivo za Lovrića je potvrđeno da postoje inozemne ponude, a jedna je navodno dosta konkretna, no ništa konkretno što se tiče imena klubova se nije spominjalo. To je to za Osijek, dosta smo se oko toga raspričali. Ajmo sad na brzinu na Rijeku. Zašto na brzinu, jer tamo za sad nema puno stvari. Prije svega izgledno je da Josip Drmić ostaje, tako da tu ne bi trebalo biti problema. Nakon toga Robert Mudražija napustio Rijeku i otišao je u Olimpiju. Ali s obzirom na to da se nije baš nametnuo i da nije previše igrao, te da nije bio zadovoljan svojim tretmanom u Rijeci, to nije neki gubitak za Rijeku, dapače, bio je tu samo na posudbi. Što se tiče dolazaka u Rijeku, ne nazire se neko ime, znamo da Rijeka to radi u tišini i da su to obično besplatni transferi. A što se tiče odlaznih transfera, čini se da bi Rijeka trebala prodati nekog igrača da bi napunila klupsku kasicu. Primjeri mogu biti Robert Murić, kojeg bi Dinamo htio dovesti u svoje redove, pa i Domagoj Pavičić kojem ističe ugovor za pola godine, ali i ostatak ekipe. Što se Dinama tiče, oni bi također htjeli Mirka Antonija Čolaka, koji je igrač Pauka koji je prošlu sezonu proveo na posudbi u Malmeu, i njegova sudbina u Pauku je upitna, u Malmeu se fantastično snašao, no vidjet ćemo šta će Pauk s njime, hoće li ga htjeti prodati ili slati opet na posudbu ili ga igrati u prvoj postavi ili što već. A druga opcija, odnosno druga želja Dinama je Lukas Kačavenda iz Lokomotive, jer da, ko bi rekao. Uglavnom priča ide tako da je Dinamo zagrizao za njega, želi ga u svoje redove i spremni su platiti, pa možda i da se sruši rekord Marka Roga koji je koštao 5 miliona eura, jer naravno Lukas Kačavenda ulaganje za budućnost ima samo 18 godina, a kad je netko od 18 godina u Dinamu, pa i 19 i 20 i tako dalje, znamo da mu cijena ide dosta dosta visoko, tako da Dinamo je to praktički pa siguran posao, iako nije 5 miliona eura ili još više od toga mali novac, ali opet, čini se kao da Dinamo nema nešto previše izgubiti s ovime. Lukas izgleda obećavajuće, ako ga zaobiđu ozljede, mogao bi izrasti u jednog jako jako velikog igrača. Ajmo vidjeti šta ima u Splitu, što se tamo događa. Prije svega došla je jedna potvrda, odnosno Football Scotland kaže da će Nikola Katić 100% ostati u Hajduku do 30. lipnja 2022. godine, kada će ući u zadnju godinu ugovora s Rangersima, i onda bi ga Hajduk eventualno mogao i kupiti za jeftinije novce ili što već. No kako ovi navode, Katić bi po povratku na Ibrox trebao potpisati produljenje ugovora, a u Hajduku je tu da uhvati formu jer je sa terena izbivao čak 17 mjeseci zbog ozljede koljena. Tako da Katić bi trebao ostati do kraja sezone u Hajduku. Što se tiče prilaznog roka Hajduka, tu imamo jednu rečenicu Lukša Jakubušića koji je rekao Hajduk je stabilan, ali nema para. Odnosno, ako prevedemo to, rekao je ne moramo prodavati igrače da bi bili stabilni, ali nemamo baš niti novca da ih kupimo. Zato neki misle da bi se mogao prodati Stipe Biju, na kojeg se može zaraditi puno novca jer je jako mlad i jako talentiran, a to bi se pogotovo realiziralo kad bi se Marin Jakolić vratio iz Šibenika, no to je dosta upitno jer Šibenčani ga naravno žele zadržati i imaju otkupnu klauzulu od 200 miliona eura. Pa dobro, je Jakolić u boljoj formi od Messi, ali majstore, gdje si ih 200 miliona izvuko? Dakle, ispravak, 200 tisuća. Tako da ja mislim da će ga Šibenik zadržati, odnosno da će dati sve što je u njihovoj moći da ga zadrže. A nešto zvučne imena koje se povezuju sa Hajdukom su Nikola Kalinić i Šime Vrsaljko. Za Šimu Vrsaljka mi je to dosta nerealno, pogotovo zato jer se njemu sad tek sve i otvara u Atletiku, ali o tome ćemo više pričati sutra, kad ćemo pričati o transferima reprezentativaca, ako nešto drugo ne uskoči do tada. A Nikola Kalinić je eto isto pred kraj s ugovorom, no nekako ne znam. Piše se da postoji interes Hajduka, objavio i Lovre Kalinić sliku s njime na kojoj piše da da, ali opet Lazio želi Nikolu Kalinića. I spominjalo se čak da je Kalinić i odbio Hajduk, drugi opet kažu da će Kalinić doći u Hajduk, no ne znam, bit će to dosta gusto. Ali nekako mislim da ako dođe prava ponuda tipa iz Italije kao što se piše, ako će ga stvarno htjeti Lazio, da će teško otići u Hajduk.
No dobro, vidjet ćemo. Ono što definitivno Hajduku ide u prilog je da Nikoli Kaliniću ugovor ističe za jedno 6 mjeseci. Isto inače vrijedi za Šimu Vrsaljka, no kao što sam već rekao, o njemu sutra. Također Hajduk bi trebao dovesti još jednog moćnog veznog igrača, sad je li to zadnji vezni ili box to box vidjet ćemo, no tako se nešto isto spominje u medijima da bi se trebao dovesti jedan vezni igrač. I što se tiče velike četvorke, to je to, još se pojavila jedna zanimljiva vijest vezana uz Stipu Vulikića, obrambenog igrača hrvatskog dragovoljca koji je ljeto stigao iz Solina koji igra u drugoj ligi. Dakle, o čemu se radi? Tijekom jeseni mnogi skauti su dolazili na utakmice dragovoljca vidjeti Vulikića kako on igra, te navodno postoje neke ponude za Vulikića. Najkonkretniji su za sad Belgijanci, neki belgijski klub kojim se sad ne želi reći ime, i žele s poslom završiti ove zime, ali ostaviti Vulikića u dragovoljcu pa tek na ljeto imati Vulikića u svom kadru. Vulikić je inače bivši Hajdukovac, dijete Hajduka u kojem je prošao sve mlađe kategorije. On ima samo 20 godina, a procijenjena vrijednost mu je 150.000 eura. Što se tiče ovih ostalih klubova, ne piše se baš previše stvari. Da, nisam spomenuo za Dinamo, moguće je da će otići Ivanušec, Petković, Oršić i ostali ako dođe neka masna ponuda. No dobro, to znamo, to je već praksa. No ono o čemu se najviše priča je Luka Ivanušec, za koji postoji najveći interes od svih. I onda bi ona priča s Kačamenom imala još više smisla. Evo nas nastavak ovog videa s obzirom da je danas novi dan, a ja sam Čeko, odnosno nisam izbacio taj video jučer pa su došle i neke nove vijesti, pa ajmo na brzinu u još par minuta proći kroz to. Što se tiče Osijeka, kod Lovrića ništa novo, iako sve više medija govori kako neće doći, pa jedni druge demantiraju, uglavnom oprezno kao ako to čitate i nemojte to baš sve preozbiljno shvaćati, i dalje smo na ničem i ja iskreno nikom ne vjerujem. Odnosno mislim da je ono da Osijek nema dovoljno novaca glupost i da postoji i zapravo stvarna mogućnost da ga Osijek i dovede, no tu postoje još i druge ponude i još tisuću stvari koje utječu na to. Što se Osijeka tiče, navodno Marijan Leovac radi na raskidu ugovora kako bi se pridružio bijelo plavima, za Darija Špikića je ponuda odbijena, no od njega se neće odustati. I što se Osijeka i njihovih novosti tiče, to je to. U Dinamu također ima nekih novih stvari i dalje se očito radi na Kačavendi, a i pokušati će se riješiti svog lijevog beka Mombandžija, koji je očito ispoj svih kombinacija, ima dosta veliku plaću, oko 600.000 eura godišnje, što je jako, jako puno s obzirom na igrača koji baš ne igra. O čemu se radi? Dakle, turski mediji javljaju da bi karijeru mogao nastaviti u Göztepe-u, kako god se čitalo. On ima 31 godinu, tako da bi po svemu sudjeći njegov odlazak bila prava opcija za Dinamo. Transfer bi najvjerojatnije trebao biti besplatan ili će se raditi o nekim sitnim novcima. I jedna od najnovijih vijesti od danas glasi Nikola Kalinić na korak do povratka u Hajduk. Sahiti bi mogao u Serije A. Dakle, što se Kalinića tiče, izgleda da je pitanje vremena kad će on stići na poljud. Jučer se vratio u Italiju i tamo će navodno finalizirati raskid ugovora sa Igorom Tudorom i Veronom. Prijelazni rok u Italiji počinje 3. siječnja i Rotarasa jel službeno ne bi smjeli rješavati stvari, no siguran sam da Kalinić može po uzoru na Bočkaja malo uraniti sa poklonom i pa je već danas doći na poljud. Što se tiče Emira Zahitija, za njega se zanima Torino i naš hrvatski stručnjak Ivan Jurić. On bi mu dobro došao jer može igrati više pozicija, dosta puno trči, što je za Jurićev sustav s trojicom u obrani dosta bitno. Cijena bi mogla biti preko milijun eura. Zahitija dolaskom Dambrovskasa malo izgubio mjesto u prvih 11. A ako dođe i Kalinića izgleda da hoće, još će više izgubiti to mjesto. Tako da, vrlo vjerojatno niti on nema ništa protiv odlaska u Italiju, odnosno ne vidim zašto bi imao. I eto, to je to, sigurno će u međuvremenu još nešto doći, neke nove vijesti, napredak u ovim trenutnim transferima, no na to ne mogu utjecati, video moram izbaciti što prije, da se ne bi desile neke prevelike promjene. Tako da nadam se da ste uživali, ostavite like, pretplatite se na kanal, podijelite s prijateljima ako želite, značilo bi mi. A do nekog sljedećeg druženja, odnosno kako smo rekli sutra, lijep pozdrav! OVO, I ride.